Prije 2000 godina jedna je civilizacija imala pod svojom vlašću cijeli zapadni svijet. Od sjeverne Europe do Afrike i Bliskoga istoka nametnula je zakone, ideje i zajednički jezik. 2000 ljeća sanjamo o njegovim gradovima i trijumfima, idealizmu i dekadenciji. Rim, moć i slava. Uspon. Gotovo 1000 godina nakon pada Rima, vojska francuskog cara Napoleona sručila se na grad. Napoleonove snage već su poharale Europu. Pad Rima kao da je gotova stvar. Gotovo se nema što osvojiti, ali za Napoleona ima gotovo religijsko značenje. On tvrdi da je duhovni nasljednik rimskih careva. Na naručenim portretima nosi rimski lovorov vijenac. Kao da Rim još uvijek vlada svijetom. Njegove snage bez bitke ulaze u grad. Kao da su ušle u grad duhova. Uplašeni se Rimljani skrivaju u ruševinama antičkog grada. Ruševne palače i likovi kao da su odjeci veličanstvenih trijumfa u čiju su čast podignuti. Koze i krave pasu kuda su nekoć hodale tisuće ljudi. 70. godine nove ere, kada je car Vespazijan počeo graditi ogromni Kolosej, Rim je bio 10 puta veći od grada koji je osvojio Napoleon. Vespazijan je želio velebnu pozornicu za krvave spektakle koje su Rimljani obožavali. Veličina rimskih igara, kao i samoga Rima, je zapanjujuća. Kolosej je imao 45.000 sjedećih mjesta i 20.000 stajaćih. Za jednih igara ubijeno je 5.000 ljudi i 11.000 životinja. Hollywood još nije proizveo takvo odvratno krvoproliće. Krv i okrutnost bili su potpuno stvarni, a Rimljani ovisni o njima. Kad je ugledao krv, nije se okrenuo, nego je prikovao pogled za prizor i upio svu njegovu mahnitost. Uživao je u pokvarenoj borbi, a krvoproliće mu se uvuklo u vene. Odlazeći iz arene, um mu je bio bolestan i nije mu dao mira sve dok se nije vratio. Cento Gustav. Bili su uzbuđeni dok su gledali gladijatore kako se ubijaju. Ne poričem to. Ali znate što? I mi smo takvi. Naprimjer, sjetite se senzacije u vezi s Mikeom Tysonom. Kad je odgrizao uho Evander Holyfielda, to bi dobilo pljesak u rimskoj areni. To je super. To vam je posao. Zapravo, morali biste mu odgristi uho i stupati arenom suhom u ustima. To bi očekivali od vas. Rim je veličinom parirao svojemu divljaštvu. Kad je sagrađen Kolosej, Rim je imao 1.000.000 stanovnika.
i veličinom mu se približio tek London u 19. stoljeću. Ono što bi putnik kroz vrijeme primijetio, bio bi smrad, buka, prljavština, gužva. Mislim da bi vidio mnogo prosjaka, mnogo znakova bolesti, mnogo male djece. Nalikovao bi na Kolkutu ili Rio, suvremeni, prenapučeni grad velikoga siromaštva i centra s monumentalnim zgradama, koje izražavaju bogatstvo i moć carstva. Promet je bio užasan. Julije Cezar je zabranio dnevni promet, tako da ljudi mogu pješačiti. No, noću su sva ta kola počela ići kamenim ulicama. Bilo je tako bučno da se nije moglo spavati. Kako bi riješili problem organiziranja tako guste naseljenosti, Rimljani su izumili urbanističko planiranje. Izumili su cement, gradili divovska javna skladišta i postavljali gradske kanalizacijske sustave. No najveće postignuće bila je vodoopskrba. Rimski akvadukti išli su 100 do 120 km u brdsko područje kako bi osigurali neprekinuti tijek svježe vode u gradu. Taj tijek svježe vode osiguravao je dovoljno vode, toliko litara po osobi na dan koliko Rim nije dosegnuo do 1950. godine. Osim milijuna litara vode, Rimljani su trošili zapanjujućih 8000 tona žita na tjedan. Ogromni tankeri su natovareni tisućama tona žita plovili uzduži poprijeko Sredozemlja. Bili su to najveći brodovi ikada izgrađeni do atlantičkih parobroda 19. stoljeća. Rim je bio središte carstva koje se pružalo od Škotske do Sirije. Zapad nikada nije bio tako organiziran i ujedinjen. Stote godine nove ere mogli ste putovati od Egipta do Francuske popločanim cestama sa samo jednom valutom i samo jednom putovnicom u džepu. To ogromno, dobro organizirano carstvo imalo je do tada najveću vojsku na svijetu od preko pola milijuna vojnika. Rim je bio supersila antičkoga svijeta. Sve kasnije supersile ponavljale su lekcije rimskoga spektakularnog uspona i pada. Napoleon nije jedini bio opsjednut Rimom. 20 godina nakon što je Napoleon ušao u Rim, s druge strane Atlantika, skupina ljudi je stvarala politički sustav svoje nove države. Stvarajući Ustav Sjedinjenih Američkih Država, nekoliko smo puta tražili savjete u povijesti te antičke republike, kako u njezinim naprednim idejama, tako i u pobunama i frakcijama koje su je naposljetku dovele do pada. Thomas Jefferson. Oci, osnivači Amerike, proveli su većinu djetinjstva i dobar dio zrelosti čitajući latinske klasike. Za osnivače prošlost nije bila mrtva, bila je živa. Pogotovo prošlost Rima. Imala je živo, osobno i društveno značenje. Mislim da je to bilo ključno u američkoj revoluciji jer su njome činili nešto bez presedana. A mogli su osjećati da imaju prethodnike. Mislim da temelji našega političkog sustava leže u Rimu. Rim.
Zapadni svijet je izrastao u sjeni Rima. Njegovih legendi, zakona, ustanova i jezika. Napoleon je rekao, povijest Rima je povijest svijeta. To je povijest velikih vođa i političara. Ljudi poput Cezara, Augusta, Hadrijana i Konstantina. No to je i priča o siromašnima, koji su nosili teret ambicija svojih vladara. To je priča o ogromnome idealizmu i jednako ogromnoj pohlepi za moći. Napokon, to je priča o spektakularnome padu Rima i kaosu koji je uslijedio. No pred svim tim stoji priča o početku Rima, od prije gotovo 3000 godina u zelenim brežuljcima središnje Italije. Kad su sredozemni pomorci antičke Grčke i Egipta pogledali na zapad prema Italiji, vidjeli su neotkriveno prostranstvo. Bilo je to 800 godina prije Krista i Rima još nije bilo. Ali pričali su se priče o tajanstvenim ljudima čudnih, egzotičnih običaja i nevjerojatnoga bogatstva. Priče su bile neodoljive. Krenovši iz velikih civiliziranih gradova istoka, Atene i Tira, pustolovni grčki trgovci jedrili su na zapad neistraženim morima. Orijentirajući se prema zvijezdama, bez pomagala, počeli su istraživati dalek i nepoznat poluotok zapadnog Sredozemlja. Zvali su ga Hisperija, zemlja večernjega sunca. U 8. stoljeću prije Krista, razdoblju širenja na zapad, Feničani su išli na zapad, Grci su išli na zapad i osnivali kolonije. Kad su Grci doplovili do Italije, otkrili su nešto neočekivano, postojeću naprednu civilizaciju. Ovdje u bregovitoj Toskani stajali su utvrđeni gradovi. Postojali su kraljevi i visoko svećenstvo. Zanatlije su bili vješti i stvarali su nježnu i putenu umjetnost, kao nitko drugi na Sredozemlju. Trgovci su već trgovali najfinijim zlatnim i željeznim predmetima, ikada viđenim u antičkome svijetu. Prije Rima postojali su Etruščani. Oni su Rimljane poučili svemu, ali nisu ostavili pisani trag. Nevjerojatno. Etruščani su jedni od najnevjerojatnijih umjetnika koje je Zapad ikada vidio. Radili su skulpture u kovinama. U terakoti su radili skulpture u prirodnoj veličini, divnih izraza lica, vrlo toplih, nisu hladni i povučeni, nego ljudi koje želite upoznati. Etruščani su živjeli na plodnim brežuljcima Toskane, no njihovo najveće blago nalazilo se pod zemljom. Najbogatija nalazišta željezne rude, bakra i kositra u središnjem Sredozemlju. Već oko 700. godine prije Krista kopali su rovove, tunele, podzemne hodnike. Talionice i hrpe šljake bile su tako velike da ih je nakon 2500 godina Mussolini preradio kako bi proizveo oružje za drugi svjetski rat.
Etruščani su trgovali metalnim proizvodima čak u Siriju, Portugal pa i Švedsku. No više od svega, Etruščani su bili poznati po otvorenomu iskazivanju nježnosti među spolovima. To je šokiralo antički svijet. Grci koji su poznavali Etruščane mnogo prije nego što je Rim bio, išta prije početka Rima, znali su da među Etruščanima žene uživaju položaj kakav među Grcima sigurno ne bi. Ne samo da su žene bile ravnopravne u kući, nego su i blagovale na gozbama s muškarcima, što je Grcima bilo nezamislivo. Etruščani se nisu sramili seksualnih odnosa u javnosti. Njima je to bilo normalno. Čini se da je to bio običaj. Posidonije. Nisu imali srama u vezi s putenim užicima. Dok baklje još gore, sluge dovode kurtizane, katkada njihove žene, i svi se odaju vođenju ljubavi javno. Teopomp. Grci, a kasnije i Rimljani, voljeli su pričati skandalozne priče o etruščanskoj dekadenciji. Gotovo je sigurno da nisu istinite. Ali točno je da su Etruščani stvorili nezaboravne prikaze putenih užitaka. Nakon Etruščana, prikazi takve intimnosti između muškaraca i žena iščeznuli su iz umjetnosti Zapada gotovo 2000 godina. Promjena je počela s Rimljanima, koji su izrasli u njihovoj sjeni. Prvi Rimljani su bili primitivni, sirovi stanovnici šuma. Nisu voljeli Etruščane, ali su sve učili od njih, uključujući tamnu stranu civilizacije. Kao i svi antički narodi, Etruščani su bili izrazito staleški podijeljeni. Okrutni obredi su učvršćivali moć i ugled plemstva. Etruščani su održavali igre na pogrebima značajnih ljudi. Poraženi su ubijani. Njihova krv je slavila ugled mrtvoga i bila je dar njegovome duhu. Krvači su bili robovi, ratni zarobljenici. Njihovi životi bili su bezvrijedni. Jedino je njihova smrt imala značenje. Prinošenje ljudskih žrtava bilo je uobičajeno u antici. Etruščani nisu bili iznimka. Krv robova i zarobljenika natapala je tlo za državnih obreda diljem Sredozemlja. Rimljani su naslijedili etruščansku sklonost za krvavim žrtvama. Gladijatorska je borba bila rimska inačica toga krvavoga slavljanja moći. Rim je sve preuzeo od Etruščana. Etruščanski inženjeri naučili su ih kako da isuše močvare na mjestu današnjega Rima i kanaliziraju vodu u podzemne odvode. Etruščanski arhitekti i graditelji postavili su Forum Romanum kao gradski trg u 7. stoljeću prije Krista. Iako su Etruščanima dugovali sve, Rimljani su se jednog dana okomili na njih, uništili njihove prekrasne gradove i obezvrijedili im prošlost. To je bio prvi korak u stvaranju Rimskog carstva. Većina naših znanja o stvaranju Rima potječe od djela jednoga čovjeka, jednoga od najvećih rimskih povjesničara, Livija.
On je živio za vladavine cara Augusta, više od 700 godina nakon osnutka grada. Slava Rima je bila na vrhuncu, ali Rimljane je već progonio predosjećaj pada. Carstvo se rađalo iz desetljeća građanskog rata. Gorčina i političke spletke uzele su maha. Dekadencija, pohlepa i profiterstvo su zavladali. Ljudima poput Livija, odgojenima prema stoičkim rimskim vrlinama junaštva, odanosti i požrtvovnosti, činilo se da duh Rima trune. Čini mi se da nas je prepuštanje užicima vodilo kroz sve oblike osjetilnoga pretjerivanja do morbidne privučenosti svim oblicima smrti. Rim je pred mračnim svitanjem doba u kojemu se ne možemo nositi s vlastitim porocima, niti se suočiti s lijekom kojim ih možemo izliječiti. Livije. Car August je tragao za lijekom. Obračunao se s neistomišljenicima i donio zakone protiv nečudoređa. Bio je odlučan da preobrazi carstvo i silom povrati rimske obiteljske vrijednosti. Pjesnici putenosti poput Ovidija, koji je napisao Umijeće ljubavi, bili su prognani u azijske stepe. Kad se pronio glas da je njegova vlastita kći Julija spavala s pola senata, August je i nju prognao. Livije je u Augustu, odnosno Oktavijanu, vidio priliku da se svijet napokon smiri i počne razumno djelovati. Što je uopće učinilo Rim veličanstvenim? Moramo se okrenuti prošlosti i potražiti to. Tko su bili junaci prošlosti koji su učinili Rim Rimom? Nadam se da je povijest najbolji lijek za bolesni um. Bar nas može podsjetiti tko smo nekoć bili i pokazati nam kako smo nisko pali. Livije je počeo pisati kratku povijest ranoga Rima, slaveći njegove podvige i vrline, tako promičući Augustove reforme. Oslanjao se na priče prenošene naraštajima. U njima su bile ispremješane činjenice i legende. Osobno se veselim što ću uroniti u povijest, jer sam tako jako umoran od suvremenoga svijeta i svih muka koje ga muče. Livije. Vjerovao je da će u mitološkim počecima Rima pronaći priču o junaštvu i plemenitosti koja je Rimljanima bila nužna. No priče o počecima Rima malo su govorile o stoičkim vrlinama, a mnogo o ubojstvu, silovanju, kaosu i bratoubojstvu. Na njegovu žalost, Livije je otkrio da one odražavaju okrutnu stvarnost Rima njegovoga vremena. Legenda kaže da su Rim osnovali Romul i Rem, blizanci koji su bili izgnani u divljinu. Dječake je navodno spasila i dojila vučica. Odrasli su kao divljaci u šumi. Kad su se vratili da osnuju grad Rim, bili su ispunjeni priprostim divljim duhom majke Vučice. Legenda kaže da su Romul i Rem poveli svoj narod do zavoja rijeke Tiber, gdje ih je Vučica pronašla. Ondje se rodio Rim. To je bilo 753. godine prije Krista. No, tek što su osnovali grad, braća su se posvađala oko toga tko će biti kralj. Odluku su donijeli auguri.
Auguri su bili svećenici u ranome Rimu koji su predskazivali volju bogova. Proučavali su kretanje ptica, vremenske prilike, utrobu ovaca prije izricanja predskazanja, poznatih pod imenom augurija. Auguri su poslali oba brata na po jedan brijeg i čekali. Kad su se ptice skupile oko Romula, znali su da će on biti prvi kralj Rima. No, Rem je porekao auguriju i braća su se sukobila. Romul ga je ubio. Prvi rimski kralj, kojega je dojela vučica, krvav od bratove krvi, kročio je objesno i slavodobitno. To je bila prikladna augurija za krvoproliće i sukobe koji će uslijediti. Priča o Romulovom ubojstvu vlastitoga brata blizanca pri osnutku grada vrlo je stara priča. Jako je znakovito da su u doba kasne Republike Rimljani vodili građanski rat i naravno primijetili su da je to na neki način predskazano mitom o Romulu koji ubija svojega brata. Zapravo su mislili da je to svojevrsni urok, da im je bilo predodređeno da se međusobno unište. Cijela rimska psiha temeljila se na nasilju. Ako pogledamo legendu o Romulu i Remu, ona je zasnovana na bratoubojstvu, zar ne? Jedan brat ubija drugoga kako bi osnovao grad. Nadalje, to stalno eskalira. Nasilnost ranih Rimljana i činjenično i prema legendi proizlazi iz očaja. Budući da su ih susjedna plemena izbjegavala, Rimljani su morali prihvatiti izopćenike, skitnice i bjegunce. I namamili su susjede Sabinjane u obred mirenja. Svi skupa su prilično jadni. U Rim, prvu zajednicu ustrojenu na taj način, nijedna žena ne želi doći. Dakle, nemaju žena. To im je prvi problem. A onda su Rimljani, odnosno Romul, dobili ideju. Novi vjerski festival. Pozovimo susjede. Neka povedu žene i djecu, pogotovo kćeri. Sabinjani su bili oprezni, ali su prihvatili poziv. Kako je slavlje odmicalo, Sabinjanima je popustio oprez. To su Rimljani čekali. Romul je dao znak i napali su. Uhvatili su žene i otjerali muškarce Sabinjane, one koje nisu ubili. Kasniji slikari koji su slikali silovanje Sabinjanki zamišljali su klasičan grad. Bili su u krivu. Rani Rimljani bili su primitivni ljudi, u očajničkoj borbi za preživljavanje. Mračne priče o prvim Rimljanima Liviju su bile jednako iznenađenje kao i nama. Sigurno nisu pružale uzor kakav je Livije tražio. Njegova mala knjiga pretvorila se u jednu od najveličanstvenijih povijesnih knjiga ikada napisanih. Kad je umro, 17. godine nove ere, imala je 142 sveska, mukotrpno napisana u vosku. Posvetio joj je cijeli život.
Livijeva je kronika tada bila najprodavanija knjiga. Bila je uspješnija nego što se nadao. Ali nije imala nikakav učinak na moralni kaos carstva. Čak ni 142 knjige nisu se mogle mjeriti s utjecajem tolike moći. Rim se pretvorio u zamašnjak nezaustavljive snage. Na stazi zacrtano je vlastitim mitskim počecima, bilo stvarnim ili legendarnim. Kako se bližilo 5. stoljeće prije Krista, Rim je izlazio iz legenda prošlosti u stvarni svijet zabilježene povijesti. Već je bio uspješna pokrajina etruščanskoga svijeta, pod vlašću etruščanskih kraljeva. Primitivne kolibe od blata i trske iz ranoga razdoblja zamijenio je grad od cigle. Rim je privlačio ljude iz okolnih krajeva i brzo rastao. Etruščanski i grčki trgovci sretali su se na njegovim prometnim ulicama. Fenički brodovi iz Sicilije i Sjeverne Afrike plovili su Tiberom. Vino, masline i zlato preplavili su Italiju. Ali Rim se još uvijek nije razlikovao od ostalih naprednih gradova Sredozemlja. Prvo što ga je učinilo prepoznatljivim nije bila sposobnost trgovanja ili građenja, pa ni ratovanja, nego sposobnost da organizira sam sebe. Čovjek koji je preoblikovao rimsko društvo bio je etruščanski kralj Servije Tulije. Nema njegovih portreta. Ne znamo kako je izgledao. Nikada nije bio tako slavan kao kasniji vladari Rima, ali njegov trag u povijesti možda je značajniji. Pa ipak, jedino što je Servije Tulije učinio jest prvi popis stanovništva u povijesti. Rimski cenzus je vrlo bitna stvar. Brojali su se rimski građani, popisivali su se, a onda su razvrstavani u zasebne staleže, političke jedinice i tako dalje. Cenzus je bio način vrednovanja rimskih građana prema položaju i ugledu. U 6. stoljeću prije Krista cenzus je opisivao obveze svih Rimljana prema gradu, poštivanje zakona, plaćanje poreza i služenje vojske. No, mnogo je važnije to što im je davao prava. To je veliki servijevizum. U skladu s doprinosom, Rimljani su dobili pravo udjela u vođenju vlastitoga grada. Servije je posijao sjeme predstavničke vlasti. Ustrojio je vijeće koje će upravljati gradom i nazvao ga senatom. Napokon, cenzusom je određeno da svaki gradski stalež mora dati određeni broj ljudi za rimske obrambene snage. One su se zvale legijama i bile su borbena snaga koja će staviti sudbinu Rima u ruke Rimljana i jednoga mu dana priskrbiti svjetsku prevlast. Cenzus nije stvorio jednakost ili demokraciju. Rimskim su društvom i dalje vladali kraljevi i plemstvo. Žene su imale mala prava, ali je stvorio razinu organizacije koju antički svijet još nije poznavao. Nitko nije više učinio za Rim od etrurskoga kralja Servija. Njegove su reforme postavile temelje za najveće rimsko postignuće, stvaranje republike. No, kao mnogi rimski vladari, pao je zbog varka
i spletaka. Kraljeva je kći željela da zavlada njezin muž Tarquinije. Njezini su pobočnici znali kako će se za to pobrinuti. Nakon što su ubili velikog kralja, moć i paranoja vladali su Rimom rame uz rame. Gotovo dva stoljeća Rimom su vladali etrurski kraljevi i etrursko plemstvo. Pod Servijem je sve bilo u redu. Pod Tarquinijem, njegovim nasljednikom, cvjetala je okrutnost i dekadencija. Dok se on s rođacima odavao u žicima, njihovi su pobočnici masovno politički ubijali da uklone svakoga i bilo kakvog protivnika. Rimljani su počeli mrziti sve u vezi s Etruščanima. Tinjalo je nezadovoljstvo. Žena imenom Lukrecija bila je iskra koja je zapalila požar. Bila je omiljena i poštovana zbog nježnosti, ljepote i odanosti. Predstavljala je sve po čemu su Rimljani vjerovali da su bolji od Etruščana. Čast, krepost, hrabrost. Jednoga su dana kraljev sin i neki etrurski plemići otišli na put dalje od Rima. Pijani su se odlučili ušuljati natrag u grad i izvidjeti što rade najljepše Rimljanke. Otkrili su da se njihove žene, prema očekivanju, zabavljaju. Lukrecija je vrijedno radila. To je bio znak dobroga, kreposnoga, ženskoga ponašanja, zar ne? To priliči Rimljankama. Ne bi trebale spavati s 300 senatora, kao što je navodno činila Augustova kći. Ne bi trebale trovati vlastitu obitelj, kao što je Livija navodno činila. Trebale bi tkati. Iduće noći, kad je znao da nema njezinoga muža, sin kralja Tarquinija sam se ušuljao u Lukrecijinu kuću. Držeći joj nož pod grlom, silovao ju je i zaklao se da će je ubiti ako progovori. To nije bilo potrebno. Idućega dana, preponosna za obeščašćen život, Lukrecija se sama ubila. Rimljani su poludjeli. Rulja se izlila na ulice i napadala Etruščane gdje god su se našli. Nepokolebljivi plemić Brut organizirao je žestoki napad na kralja Etruščana i njegove dvorjane. Bili su nadjačani i pobjegli su da se spase. Rimljani su se napokon oslobodili etruščanske vlasti. Lukrecija je Rimu u nasljeđe ostavila slobodu. Rimljani su se zakleli da nikada više neće živjeti pod kraljem. No, kako će onda živjeti? Kako će ustrojiti vlast? Rješenje je bilo povijesno. Odlučili su da će život Rima biti u rukama naroda. Da će građani glasovati, a Rim će biti res publica, javna stvar, republika. Vlast više neće biti stvar kraljeva. Rimom će vladati zakoni i izabrani vlastodržci. Prva dva izabrana vođe, takozvani konzuli, bili su Brut i Lukrecijin udovac.
I tako su kralje zamijenila najprije dva pretora, a zatim dva konzula. Zajednički su odlučivali i birani su svake godine, tako da ni jedna osoba nije jako dugo mogla imati veliku moć. Ta paranoja spram kraljeva nastavila se tijekom cijele povijesti Rima. Servije se nije nadao takvoj ulozi svojega cenzusa. Nova je republika bila organizirana na temelju glasačkih kategorija i razreda koje je postavio prije 40 godina. Rođenjem republike Rim je položio pravo na svoje mjesto u povijesti. SPQR bio je znak republike. Senatus populusque Romanus, senat i rimski narod. To je bila prva predstavnička vlast antičkoga svijeta. Utrla je put rimskoj slavi i svim budućim demokracijama. Rimljani su se oslobodili Etruščana 510. godine prije Krista. Morali su se pobrinuti za opstojnost svoje slobode. Počeli su graditi najmoćniji borbeni stroj na svijetu. Mogli su ga vježbati na svojim bivšim vladarima. Više od 100 godina nakon proglašenja neovisnosti, ratovali su se s Etruščanima koji su očajnički pokušavali ponovno zadobiti svoje nekadašnje vlasništvo. Nisu uspjeli. Nisu se mogli boriti s discipliniranim rimskim legionarima, koji su bili spremni umrijeti za slobodu Rima. Dok su se rimski vojnici borili za republiku, čovjek po imenu Publije sabrao je njezine vrijednosti. Taj pravni sustav postavio je značajan uzor za buduće republike. Nakon 2000 godina, kad su oci Sjedinjenih Država morali obraniti ustav, potpisali su ga imenom Publija. Mislim da je američka revolucija bila uzbudljivo razdoblje za utemeljitelje. Poticala ih je prilika da ponove borbu svojih antičkih uzora protiv tiranije, da na neki način pariraju plemenitim djelima o kojima su čitali cijeloga djetinjstva. Oduševljavala ih je ta ideja, ta pomisao, da iznova počinju pothvat antičkih republikanaca, ali s neviđenom prilikom za uspjeh. Tijekom 5. stoljeća prije Krista trajala je borba za republiku. Rim i najbliži etruščanski grad Veji sukobljavali su se sa suprotnih obala Tibera u stalnome patu napada i protunapada. Napokon, nakon desetljeća gorkih okršaja, rimska vojska se probila u etruščanski grad 392. godine prije Krista. Cilj im je bio zauzeti Veje, jednim zamahom zauvijek uništiti etruščansku prijetnju opstanku Rima. Etruščanski su se vojnici svojski borili na zidinama. Svećenici su molili njihove bogove da ih spase od uništenja, ali nije bilo pomoći. Rimljani su skršili etruščansku obranu i poharali grad. Ubili su muškarce i porobili žene. To je bila prva velika rimska pobjeda. Biće ih još mnogo, a svaku će slaviti izgradnja triumfalnoga luka, spomenika slavi pobjednika i poniženju poraženoga. Rim je nizao pobjedu za pobjedom diljem Italije,
a susjedi su jedan za drugim padali pod legijama. Uspon Rima se razmahao i već se činio nezaustavljivim. No Rim je pretrpio unazađujući udarac koji je zauvijek nastavio progoniti carstvo. Bilo je to 386. godine prije Krista. S druge strane Alpa došli su jahači i galopirali do Rima. Rimljani su ih zvali barbarima. To su bili Kelti iz Galije, današnje Francuske. Gali su bili ratoboran narod, ali tada nisu išli u rat. Ratovi sa susjedima otjerali su ih s njihovoga područja. Tražili su novi dom. Rimljani su vladali središnjom Italijom, pa su Gali tražili od njih zemlju. Rimski su poslanici istom odbili. Što ti barbari misle? Tko su oni da se tako mogu postaviti pred Rimom? Uvrijedili su Gale, a to je bila pogreška. Gali su se strahovito obrušili na Rim. Odlučili su uzeti ono što im nisu htjeli dati. Rimljani su bili strašni ratnici, ali nisu znali kako se boriti s ovim ljudima koji jurišaju u bitku samoubilačkom mahnitošću. Njihovo divljaštvo je i Rimljanima bilo zastrašujuće. Uhvaćeni nespremnima, Rimljani su zatvorili grad i nadali se da će ti zastrašujući ljudi otići. Ali nisu. Gali su se probili u grad i uništili ga. Rimljani su uspjeli izbjeći potpuni pokolj tako što su Galima platili svime što su imali da odu i puste ih na miru. Poniženje Rima bilo je posvemašnje. Galski poglavica je, kad je pristao na isplatu, rekao nešto što je odzvanjalo stoljećima ušima Rimljana. Jao poraženima. Rim je iz te katastrofe izrastao jači, organiziraniji i odlučniji nego ikad. Stvorio je čelični duh i civilizirani kodeks časti, stoičkih vrlina hrabrosti, stege i požrtvovnosti. Taj je kodeks polučio vojnike i zapovjednike nepokolebljive predanosti službi. Jedan od najslavnijih bio je Cincinat. Cincinat je bio Rimljanin koji je utjelovio klasične vrline više od ikoga. Iako plemenitoga porijekla, volio je obrađivati zemlju vlastitim rukama. Dok je jednoga dana radio, glasnik mu je došao reći da je Rim napadnut. U takvoj kriznoj situaciji rimski ustav predviđao postavljanje diktatora. Diktatora je birao narod, ali nakon izbora imao je apsolutnu vlast. Vlast nad životom i smrti svih građana, ali tijekom najviše 6 mjeseci. Cincinat je ostavio plug, pojurio u grad, preuzeo vojno zapovjedništvo i bio proglašen diktatorom. Ubrzo je izvojevao veliku pobjedu i slavodobitno se vratio u grad. Mogao je ostati na vlasti i vladati kako je htio. Ali kažu da je istoga dana kad se vratio u grad dao ostavku na mjesto diktatora, otišao na posjed izvan grada i nastavio orati. Rimljani su voljeli pričati tu priču jer se radilo o potpuno nesebičnom čovjeku koji se nije brinuo za vlastitu korist, za vlastiti život, nego je htio služiti. Nije slučajno jedna od najslavnijih skulptura u američkoj povijesti ona Georgea Washingtona kao Cincinnata.
George Washington je znao da ga mnogi uspoređuju s Cincinnatom i to mu se sviđalo, pa je svjesno nastojao podržati tu predodžbu. Tako je, na primjer, u najcrnijim ratnim vremenima, kad su neki mislili da bi trebao dati ostavku, pričekao s ostavkom jer je htio učiniti ono što je Cincinnat učinio. Pričekati poraz neprijatelja i onda uz veliku pompu odstupiti s položaja, što je i učinio. I vratio se svojemu plugu na Vernonu. Cincinnat je postao uzorom rimskim političarima i vojskovođama kojima se Napoleon toliko divio. Utjelovio je kodeks časti koji je dao snagu usponu Rima i omogućio mu vladavinu nad cijelim zapadnim svijetom. Ratovi Rima u tuđini održavat će sukob unutar njegove duše. Bitku protiv pokvarenosti koju donosi toliko moći. Ona će proganjati carstvo u idućim stoljećima. Ali najprije dolazi početak doba rimske moći i slave. Bili su najuspješniji ratnici svih vremena. Stvorili su najveće carstvo ikada stvoreno. Držali su ga u okrutnom zagrljaju više od 1000 godina. To je priča o ponosnim muškarcima i gotovo beskrajnom trijumfu. Priča o osvajanju carstva. Rim, moć i slava. Osvajačke legije. Jedno od najvećih suparništava svih vremena, samo što nije zapalilo bitku. Dva se čovjeka gledaju oči u oči. Dva se carstva nadaju prevazi. 20.000 ljudi pašće pod mačem. Rimska se vojska priprema za sučeljavanje s prvom pravom prijetnjom opstanku, antičkim carstvom Kartage. Njihovi su vođe dva najveća vojna stratega u povijesti. Strašni Afrikanac Hanibal i drski mladi Rimljanin Scipion. Kakav god bio, ishod njihova natjecanja zauvijek će promijeniti svijet. Drugi punski rat, rat Rima protiv Kartage, na vrhuncu je. To je sukob koji se kuhao stoljećima. Prerastanje amaterske vojske iz maloga grada u silu koja je u stanju pokoriti svijet jedna je od najslavnijih priča o uspjehu u povijesti. U ranom razdoblju Rim je bio demokratska republika. Njegova vojska je bila vojska građana. Stoljećima je časna dužnost svakoga Rimljanina, zemljoposjednika, bila služenje u ime vječnoga grada. Građanska vojska bila je prava državna vojska.
Bila je racionalizirana u odnosu na bogatstvo i dob. Koliko možemo zaključiti proučavajući antičku povijest, to je prva vojska koja je doslovno ugrađena u državu kao dio državne strukture. Iako građani vojnici nisu bili profesionalni borci, tvorili su najobučenije postrojbe na svijetu. Djeluju kao da su rođeni s oružjem u ruci. Nikada se ne odmaraju od vježbanja. Vježbe su im poput bitaka bez krvi, a bitke poput krvavih vježbi. Pobjede su sigurne i izvjesne. Jozef. Rimljani su u ranim stoljećima tvrdili da je njihovo ratovanje uglavnom obrambeno, da se samo brane od neprijatelja, stvarnih ili zamišljenih. Nije bilo bitno što su često osvajali nova područja. Rimljani su tvrdili da im širenje nije glavni cilj. Rim optužuju da vode politiku obrambene agresije. Time se često misli da su se Rimljani bojali neprijatelja na granicama. Bojeći se napada, preventivno bi napali neprijatelja, pobijedili ga i pripojili njegov teritorij. Naravno, kad bi to učinili na granici novoga teritorija, sreli bi nove neprijatelje, pa su se i njih bojali. I tako su imali potice da stalno pomiču granice, kako bi prema vlastitom rasuđivanju preventivno uklonili opasnost za svoju državu. Carstvo je nastalo slučajno, pa ipak su se Rimljani zatekli u stalnome ratnome stanju. Bitku za bitkom Rimljani su pobjeđivali i rimski se utjecaj brzo širio. U 5. stoljeću prije Krista Rim je bio tek mrljica na karti. U iduća 2 stoljeća pokorio je većinu središnje Italije. Osim stalne borbe i vježbe, bilo je još čimbenika uspjeha te mlade vojske. Genijalnost rimskog ratnog stroja rijetko je bilo izumljivanje novoga oružja ili taktike. Kao u umjetnosti i tehnologiji, Rimljani su izvanredno krali tuđe inovacije. Nisu tražili ono što danas zovemo srebrnim metkom, jedan jedini oružani sustav koji bi im jamčio uspjeh na bojnom polju ili jednu taktiku koja bi im jamčila uspjeh. Ono što su nastojali jest holističko gledanje na bitke, ne samo kao na sukob tehnologija, nego i sukob vodstva, volje, uvježbanosti, stege, tehnologije, politike. Oni su bili zajednica vojnika koja uvijek bira najbolje. Nisu se sramili preuzeti ono najbolje od neprijatelja. Od Grka su Rimljani preuzeli većinu ranoga oružja i oklopa, na primjer tradicionalne okrugle štitove i pješačka koplja. Od Gala koplje zvano pilum, koje su bacali do 30 metara, te veće pravokutne štitove i oklop od veriga. Od susjeda Etruščana preuzeli su osnovni ustroj vojske s legijama od po 5000 ljudi. Rimljani su znali kako doći u prednost gdje god je to moguće. Rimska vojska je u većini slučajeva bila sita i zdrava. U doba vojski koje pokreće snaga mišića, kad fizička snaga uvjetuje nadmoć nad neprijateljem, biti zdrav, odmoran i sit znači ono što bi danas značilo moćnije oružje u bici vatrenim oružjem. Bilo je jako bitno. Još jedna tajna rimskog uspjeha bila je ekstremna, nepokolebljiva stega. Kad je neki vojnik dezertirao ili pobjegao iz bitke, cijela je njegova jedinica bila okrutno kažnjena. Svaki 10. čovjek bio je pretučen, kamenovan ili bičevan do smrti. Svaki je rimski vojnik znao da povlačenje ne dolazi u obzir. To je bila metoda koja je često odlučivala između pobjede i poraza. U bitci prsa o prsa u svijetu antike povlačenje je uglavnom bila pogreška.
Dva čovjeka naoružana mačevima i štitovima iznenađujuće teško mogu ozbiljno raniti ili ubiti jedan drugoga, dok jedan ne počne bježati. Puno je lakše ubosti protivnika u nebranjena leđa i strane. Zato su se najkrvaviji pokolji događali kad bi se vojnici uspaničarili, okrenuli i potrčali. Zahvaljujući nepokolebljivoj stezi, slavne rimske legije jednostavno nisu paničarile. Do 260. godine prije Krista Rim je vladao područjem većim od 130 tisuća kvadratnih kilometara, cijeli Apeninski poluotok južno od rijeke Po, i nije htio stati na tome. Rim je osvajanjima stao rame uz rame uz jedno puno starije carstvo, Kartagu. To je moćno carstvo vladalo većinom Sjeverne Afrike, Španjolske, Sicilije i Sardinije. Prvi naseljenici bili su trgovci iz današnjega Libanona, koji su 814. godine prije Krista osnovali Kartagu, prije nego što je Rim imao kućice od blata. Zvanoj Veliki dragulj Sredozemlja, Kartagi nije konkurirao ni jedan grad na svijetu, a pogotovo ne mladi Rim. O Kartažanima se malo zna. Nisu ostavili pisane tragove. Ono što znamo dolazi iz arheoloških nalazišta i priča koje su zabilježili Grci i Rimljani. Jedna činjenica o Kartažanima zasjenjuje sve ostale. Bizarni ritual koji se čak i Rimljanima činio barbarskim. Bog Baal Haman je od Afrikanaca antike tražio ljudske žrtve. Kartažani su mu davali djecu. U vjerskome obredu svećenik bi podigao dijete, zadavio ga i spalio malo tijelo u obrednoj vatri. Ovi izrezbareni kamenovi stoje na grobovima žrtvovane djece. Ima ih na tisuće u blizini Kartage. Stotine djece ubijane su odjednom u očajničkom pokušaju da se dozove kiša u sušnome dobu ili odbije neprijatelja u vrijeme rata. Rimljani su tvrdili da je žrtvovanje djece izvor njihove mržnje prema Kartažanima. Vjerojatnije je da se Afričko carstvo jednostavno našlo na putu ambicioznog Rima. Rim je nastavio tvrditi da su njegovi ratovi obrambeni, ali je pitanje jesu li i sami Rimljani vjerovali u to kad se proždrljiva rimska glava okrenula prema Africi. 265. godine prije Krista u prvome punskome ratu s Kartagom činilo se da nema ravnoteže snaga. Kartaga je bila velika pomorska sila, a Rimljani se još nikada nisu borili na moru. I tako su Rimljani, kako bi vodili pomorski rat, morali stvoriti ratnu mornaricu. Posrećilo im se u ranim danima rata kad su pronašli kartažanski ratni brod, koji se slučajno nasukao na talijanskoj obali, nakon što ga je posada napustila tijekom oluje, te su pomno proučili plovilo Kartažana. Rastavili su ga, otkrili kako je sagrađen, izgradili stotine istovjetnih replika kartažanskog broda. Tako da su imali flotu. Neiskusni u pomorskim bitkama, Rimljani su morali smisliti kako će preokrenuti situaciju u svoju korist. Brzo su pronašli odgovor. Umjesto gađanja iz daljine, rimski su vojnici uskakali na neprijateljske brodove pomoću posebno projektirane daske zvane korbus. U okršajima prsa o prsa, rimske legije su bile jednako pogibeljne kao na kopnu. Trebale su im 23 godine borbe, ali Rimljani su pobjedili u prvome punskome ratu 241. godine prije Krista. Rimljani su osvojili bogate otoke Siciliju i Sardiniju i prisilili kralja Kartage da potpiše porazni ugovor i preda cjelokupnu državnu riznicu Rimu. Legenda kaže da je jedan mali dječak toga dana gledao poniženje svojega naroda.
sin kartažanskog generala, gorko je gledao i zakleo se da će se osvetiti. Zvao se Hanibal. Dva desetljeća nakon što je Kartaga izgubila prvi punski rat, Hanibal je bio vojnik, vođa vojske svojega naroda. Bilo mu je 25 godina i već je bio veliki ratnik. Netom nakon osvajanja Španjolske, podsjetio je vojsku na svoje obećanje o kažnjavanju Rima. Godinu za godinom borili ste se sa mnom i pobjeđivali. Očeličite srca i stupajte naprijed i nestajte do zidina Rima. No napad na Rim neće biti lagan. Sada bez nadzora nad Sredozemljem, Hanibal je morao putovati kopnom i prijeći Alpe s 40.000 ljudi i 37 slonova. Jesen, 218. godina prije Krista. Ljudi i životinje hodaju okrutnim krajem mjesecima. Družina se po serpentinama rasteže preko više od 25 kilometara. Hanibalove snage čine profesionalni vojnici, dobro opremljeni i dobro uvježbani. Pa ipak, dugo putovanje ubralo je težak danak. Kad su se napokon probili kroz planine, trećina Hanibalovih ljudi bila je mrtva. Većina konja i svi slonovi osim jednoga uginuli su, pa ipak su preživjeli i nastavili hodati. Čak i prije prve bitke, Rimljani su u Hanibalu vidjeli veliku prijetnju. Nikada se nisu morali suočiti sa strašnijim i ratobornim neprijateljem. Kartaga je već dugo bila neprijatelj Rima, a sa sobom su doveli brojne Španjolce gladne ratovanja, a uskoro će im se pridružiti Gali sa svojom neutaživom žeđi za krvi. Spremao se rat koji će se voditi u Italiji kako bi se obranile zidine Rima, Livije. Rimski senat je ustrojio 6 novih legija s više od 30.000 ljudi. Počeo je drugi punski rat. Ovaj put, odlučujući čimbenik, neće biti ljudska snaga, nego strategija. Većina rimskih zapovjednika bili su političke ličnosti s malo iskustva s ratišta. Nisu bili dorasli vojnome geniju poput Hanibala. Hanibal je imao iskru. Mislim, bilo je mnogo toga zbog čega je bio veliki vođa. Znao je motivirati vojsku. Znao je improvizirati na bojnome polju. Znao je kako najbolje iskoristiti oruđa koja su mu bila pri ruci. No, povrh svega toga, imao je iskru. Znao je pročitati neprijatelja i smisliti onaj jedan potez koji je značio uništenje neprijatelja. Bitku za bitkom, Hanibal je ponižavao rimske legije. Najstrašniji poraz bila je bitka kod Kana. Ovdje je Hanibal, iako drastično malobrojniji, uspio okružiti Rimljane i pobiti ih. 50.000 Rimljana, više od pola cjelokupne rimske vojske. Poginulo je u najvećem porazu u povijesti Rima. Rim je napokon shvatio tko je Hanibal. Prva prava prijetnja opstanku Rima. Rat protiv Hanibala oduljio se 15 godina. Velika područja južne Italije priklonila su mu se. Hanibal nije izgubio niti jednu bitku i mnogi su se pitali koliko će vremena proći prije nego što napadne grad Rim. Mnogi su naravno očekivali da će zauzeti grad, ali Rim je bio čvrsto utvrđen. Čini se da Hanibal nije imao odgovarajuću opsadnu opremu. Bez obzira na to koliko je vojnika Rima i rimskih saveznika Hanibal pobjedio, Rimljani su uvijek uspijevali prikupiti nove snage i poslati ih na bojište. Na kraju Hanibal nije uspio zauzeti grad. Pa ipak, sudbina se nije okrenula protiv Hanibala dok senat nije pozvao vojskovođu koji se mogao mjeriti s legendarnim Kartažaninom. Publije Cornelije Scipion. Imao je vještine i karizme da se suprotstavi takozvanom krvniku Rima.
Sin generala i preživjeli iz bitke kod Kana, mladi Scipion je pomno proučio Hanibalove taktike. 204. godine prije Krista, umjesto sukoba s Hanibalom u Italiji, Scipion je smislio genijalan, ali riskantan plan na sve ili ništa. Otplovio je u Afriku i napao carstvo Kartage. Kartaga je morala odgovoriti i povukla je Hanibala sa 17-godišnjega mučenja u Italiji. To je bio trenutak istine. Scipion i Hanibal vodit će jednu bitku kako bi završili drugi punski rat. Bitku kod Zame. Dvije su se vojske okupile u prostranstvima današnjega središnjeg Tunisa. Kod antičkog grada Zame, Scipion se sukobio sa svojim velikim protivnikom, Hanibalom. Vjeruje se da su se oni sastali licem u lice prije završne bitke, kako bi pronašli mirno rješenje. Scipion je odbio Hanibalove uvjete rekavši: pripremi se za rat jer očito ne podnosiš mir. Vojske su bile podjednake, svaka s oko 34.000 ljudi, ali bilo je velikih razlika. Hanibal se opskrbio s 80 zastrašujućih slonova, ali Scipion je vojsku uvježbao u primjeni nove taktike za nošenje s divovskim životinjama. Rimske snage su otvarale dugačke prolaze da odvuku slonove u trku od prvih redova za koje su najpogubniji. Scipion je imao podršku tisuća lokalnih numidijskih konjanika, koji su izdali Hanibala. Poznati kao najbolji konjanici na svijet, Numiđani su povećali Scipionovu prednost. Scipion je napokon uvjerljivo porazio Hanibala kod Zame. Kartaga je poklekla. Kartaga je mogla zadržati samo 10 ratnih brodova, a morala je dati sve slonove i tako veliko bogatstvo da ga je morala isplaćivati 20 godina. Nekoć veliko carstvo ostalo je osiromašeno i potpuno nemoćno. Hanibal je pobjegao iz bitke kod Zame. Neko vrijeme je pokušavao živjeti umiruću Kartagu, ali je na kraju otišao u progonstvo u Grčku. Iako im stari ratnik više nije predstavljao prijetnju, Rimljani su ga i dalje progonili, odlučni da uhvate slavnoga krvnika. Hanibal im je ipak uskratio zadovoljstvo. Oslobodit ćemo rimski narod dugogodišnje tjeskobe, kad im je već teško čekati smrt jednoga starca. Nema ničega veličanstvenoga u pobjedi nad čovjekom koji je bez oružja i izdan. I tako je Hanibal približio usnama otrovni napitak i ispio ga na dušak. Čak ni Hanibalovo samoubojstvo nije bila dovoljna pobjeda. Nakon toliko ratnih godina, Rim je još uvijek doživljavao Kartagu kao neprijatelja i nije mogao podnijeti njezino postojanje ni u jednom obliku. 146. godine prije Krista, Rim je zauvijek uništio Afričko carstvo u zadnjemu punskom ratu, pobivši pola milijuna ljudi. Biser Sredozemlja sravnjen je sa zemljom. Nema više Kartage. Rim je sada vladao cijelim Sredozemljem, uključujući dijelove Španjolske, Južne Galije i Apeninskog poluotoka. Istovremeno, moć Rima širila se na istok. Rimska vojska je nadzirala 650.000 kvadratnih kilometara. Za 3 stoljeća, mali grad u Žabokrečini postao je vodeća svjetska sila. Samo u posljednjih 50 godina, više od 3 puta, povećala je svoj teritorij.
Njezina je vojska bila najuspješniji ratni stroj koji je ikada postojao. Nijedna je svjetska sila nije mogla ozbiljno ugroziti. Svaki narod u njezinoj blizini imao je razloga za strah. No uspjeh nije jedino što je očekivalo Rim. Više od 100 godina nakon početka ratova s Kartagom, Rim je bio izmožden financijski i emocionalno. Ratom iscrpljeni, Rimljani su izgubili stotine tisuća sinova u krvavim bitkama u dalekim zemljama. Preživjeli vojnici toliko su se dugo borili da su se jedva sjećali vlastitih domova. Jedno je postalo jasno. Neprofesionalna vojska građana nije više dovoljna tako velikome carstvu. Uglavnom je na leđa jednoga čovjeka pala dužnost profesionalizacije rimske vojske, a to je bio general i političar Gaj Marije. Marija je uvidio potrebu za dalekosežnim promjenama u ustroju rimske vojske. Služenje vojske će postati punopravna karijera, ne samo usputna dužnost dobrostojećih građana. Marije je novačio čak i najsiromašnije Rimljane u legije i davao im standardiziranu opremu, stvarajući tako najbolje opremljene vojnike antike. Uključujući oružje, vojnik je na leđima nosio bar 40 kg, pa su tadašnje postrojbe imale nadimak Marijeve mazge. Prvi pravi rimski profesionalni vojnici bili su uvježbaniji i pod većom stegom nego ranije snage. No najveća promjena bila je u posebnome odnosu novoga vojničkoga sloja s odgovarajućim zapovjednikom. Kad bi postali veterani, Marije se osobno pobrinuo da vojnici dobiju zemljoposjed, često u netom osvojenim područjima. To je bio više nego velikodušan dar za siromašne vojnike koji se nisu imali kamo vratiti. To je bilo revolucionarno. Odjednom, vojnik je prvenstveno bio odan generalu kojega je unovačio i koji će se brinuti za njega kad ode u mirovinu, a ne državi. Prvi put je vojnik bio predan generalu, ne samo iz odanosti, nego zbog novca, zbog mirovinskog osiguranja, da tako kaže. S vremenom je vojska počela vladati državom, a ne država vojskom. I to je užasna ostavština Marija. Moćni su generali sada zapovijedali vlastitim, osobnim vojskama. Uskoro će ih koristiti kako god im se prohtije, čak i protiv samoga Rima. U prvom stoljeću prije Krista, moćni general Lucije Kornelije Sula bio je prvi koji se okoristio odanošću svojih postrojaba. Sula je bio poznat po manipuliranju naklonošću vojnika. Sula je dao predložak više od ikoga. Kako bi pokvario i pridobio vojnike drugih generala, bio je dobar prema vlastitim vojnicima i bez ustezanja trošio novac na njih, pa je istovremeno poticao zla izdaje i razvrata. Plutarh. 89. godine prije Krista, kad je senat naredio Suli da preda zapovjedništvo nad južno-talijanskim snagama, on je odbio, a vojnici su mu ostali vatreno privrženi. Naoružan šesterima odmetnutim legijama, što je više od 30.000 ljudi, učinio je nešto zapanjujuće. Krenuo je na grad Rim. Kad su zauzeli grad, Sulini su vojnici počeli krvavi pohod. Stotine Sulinih političkih neprijatelja skupljene su i pogubljene. On je bio prvi od nekoliko generala koji su tako iskoristili svoje vojne postrojbe. Sula je postavio svoje pristaše na položaje vlasti i ubrzo u miru napustio grad, ali u Rimu ništa više nije bilo isto. Rimski general upotrijebio je vlastite postrojbe za stjecanje političke moći. To je bio prvi put, no nipošto ne zadnji. Uskoro su druge rimske postrojbe krenule na Rim predvođene velikim vođom, političarem i generalom.
čovjekom koji se zvao Julije Cezar. Bio je sitnije građe, meke bijele kože, a patio je od glavobolje i napada epilepsije. Imao je poseban stil i način odjevanja. Nije imao brade ni brkova i bio je osjetljiv u vezi s preranom čelavošću. Plutarh. Snalažljiv i probitačan, budući diktator, jasno si je zacrtao put do vlasti. Samo se s vojnom pobjedom političar mogao nadati da će ga se shvatiti kao ozbiljnoga rimskoga vođu. Sada, kada mu je 40 godina, Cezar je morao pobijediti u ratu. Logičan izbor za ostvarenje vlastite pobjede bila je zemlja po imenu Galija. Senat je imenovao Cezara guvernerom triju provincija. Ilirika, Cisalpske i Transalpske Galije, jedinih dijelova Galije pod rimskom vlašću. Cezar je bio gladan ostatka. Gali su dugo bili najjači i najuspješniji narod sjeverne i središnje Europe. Do Cezarovoga doba dominirali su područjem današnje Francuske, Engleske i Irske. Rimljani su ih smatrali barbarima, ali galska je kultura zapravo bila prilično napredna. Pa ipak, ono po čemu su Gali bili najpoznatiji, bila je krvoločnost u bitkama. Bili su majstori psihološkog ratovanja. Bojali su kožu i oblikovali kosu vapnom i blatom, užasavajući metodične Rimljane. 5 milijuna Gala ispriječilo se između Cezara i slave za kojom je žudio. Kad bi pripojio područje današnje Francuske rimskom teritoriju, jako bi povećao ugled i moć. 58. godine prije Krista, pod izlikom spriječavanja galskog plemena da uđe na rimsko tlo, Cezar je poslao svoje legije u Galiju. I u idućih 10 godina Smioni je general činio upravo ono što je naumio. Osvajao. Pleme za plemenom, bitku za bitkom, Cezar je nadvladao Gale bez izuzetka. Sam je Cezar priznao da je to bio pokolj. Pohod Julija Cezara u Galiji čuven je i često ga se doživljava kao utjelovljenje rimskog imperializma. Zaboravlja se da je Julije Cezar bio ponosan time što je u Galiji ubio 1 milijun Gala. To je genocid. Iako ga se smatra jednim od najvećih generala u povijesti, Cezar nije bio genijalni strateg. No bio je nevjerojatno smion i sposoban nadahnuti druge. Cezar je pridobio naklonost svojih vojnika koračajući s njima, jedući istu hranu i spavajući na podu poput njih. Tijekom svojih pohoda iskovao je bojni stroj kakav zapravo još nije bio viđen u rimskoj povijesti. Izgradio je vojsku postrojaba koje su mu bile fanatično odane, pogotovo legionarsko pješaštvo s kojim se borio. Danas se zove Il Soren u suvremenoj Francuskoj. 52. godine prije Krista zvalo se Alezija. Bilo je odlučujuće bojište Cezarovih pohoda. Gali su bili ujedinjeni pod legendarnim vojnim poglavicom pod imenom Vercingetorix. Za Julija Cezara to je bio trenutak istine. Okružio je Aleziju, ali ga je iznenadio napad galskih pojačanja s leđa. Cezar se mora odjednom boriti protiv dvije vojske. Zapravo je izvršio juriš u dva smjera. Koji bi antički vojnik to učinio? Koji bi suvremeni vojnik imao toliko pouzdanja u svoje vojnike i toliko pouzdanja u vlastite zapovjedničke sposobnosti da izvrši u osnovi juriš u dva smjera 900 km od kuće? To je obilježje genija. Bile su brojčano slabije 5 puta, ali Cezarove su postrojbe ipak pobjedile i zarobile omraženoga Vercingetorixa. To je bio zadnji otpor Gala, a pobjeda je Julija Cezara učinila jednim od dva najmoćnija čovjeka na svijetu. Drugi je bio general i političar Gnej Pompej, dugogodišnji Cezarov suparnik.
Ambicije njih dvojice uskoro će strovaliti Rim na glavce u krvavu bitku za vlastiti opstanak. Nikad nije bila mahnita brzica ili široka rijeka, ali bila je predodređena za povijesni značaj. Samo njezino ime postalo je sinonim granice i nepovratne odluke. Rubikon. Za Cezara je to isprava bila tek južna granica njegove provincije Galije. Uskoro je postala puno više. Senat je pozvao Cezara natrag u Rim, ali mu je naredio da dođe bez svojih legija. Našao se između čekića i nakovnja. Morao je otići u Rim, ali da je otišao bez zaštite, gotovo bi ga sigurno bili ubili Pompejevi pristalice. Vjerovao je da nema izbora nego pozvati se na odanost svojih ljudi. Okrenuo se postrojbama i rekao: "Država me vrijeđa. Podržavate li to? Zaštitite me. Obranite moj položaj u društvu." Zbog toga je vojska krenula. Bar je Julije Cezar to tako protumačio. Bila je to partija šaha velikih uloga, s pravom vojskom u igri. 49. godine prije Krista, drsko ne poštujući senat, Cezar je izveo vojsku iz Galije preko skromne rječice. Još uvijek se možemo vratiti, ali kad prijeđemo onaj mostić, morat ćemo to riješiti borbom. Kocka je bačena. Julije Cezar. Čim je njegova vojska prešla Rubikon, njegova je namjera svima postala jasna. Cezar je stupao prema Rimu i građanskom ratu. Vojska jednoga rimskog generala protiv vojske drugoga i legija protiv legije. Cezar je pobjedio Pompeja, ali krvavi rat za vlast nastavio je bjesnjiti. Čak i nakon što je Cezar izboden do smrti 44. godine prije Krista u Senatu, građanski rat i anarhija uništavali su Rim. Dva su desetljeća tisuće Rimljana padale pod rimskim mačem, kako se general za generalom pridruživao sukobu. Agripa, Lepid, Dolabela, Brut, Kasije, Marko Antonije i Kleopatra protiv Oktavijana. Sve dok jedan čovjek nije isplivao kao slavodobitnik. Dao si je ime August, prvi car Rima. Republika je umrla. Rim je službeno bio carstvo pod vlašću diktatora. Vojska je napokon imala jednoga zapovjednika u Rimu, a u Rimu je napokon vladao mir. Carska je vojska pod Augustom, prvim carom, dala prisegu ne senatu, ne rimskome narodu, nego caru osobno. Car je davao zemlju koju su veterani očekivali nakon vojne službe. Car je davao plaću. I tako je vojska bila usko vezana za samu osobu cara. Za neko vrijeme, August je riješio krizu odanosti vojske učinivši sebe vrhovnim zapovjednikom. Prvi rimski car je shvatio da morate upravljati vojskom da biste upravljali Rimom. Rast carstva se je usporio, ali obrana dugačke granice bila je divovski i skup zadatak. August je osjetio da se rimsko carstvo proširilo predaleko i prebrzo. Vojska je krajnje napregnuta da bi obranila taj ogromni teritorij, pa je usporio. Rim je možda prvi put počeo shvaćati da njegovo širenje nije bezgranično. U oporuci sam August upozorava buduće vladare na opasnosti prevelikoga carstva. Rimski teritorij nastavlja rasti do prvog stoljeća nove ere, ali puno sporije. August je osvojio Egipat i pomaknuo sjevernu granicu do Dunava.
Car Klaudije je napokon osvojio Britaniju 43. godine nove ere, ali je izgubio neke dijelove u kasnijim pobunama. Pobune u provincijama postajale su puno češće. Sve više i više dizali su se nemirni glasovi kultura koje su više nego ikad prezirale rimsku tiraniju. Rimljani izumiru, pljačkaši svijeta, iscrpili su zemlju svojim neumjernim haračenjem. Bogati im neprijatelji potiču žudnju za bogatstvom. Siromašni žudnju za moći. Pljačkanje, klanje, silovanje, oni zovu vlašću. Stvore pustoš i zovu je mirom. Kagik. 66. godine nove ere jedna relativno mala pobuna u zabiti Judeje zauvijek će progoniti veliko rimsko carstvo. Manja vjerska sekta, židovi, ustali su protiv tiranije Rima strastveno mrzeći rimsku pogansku religiju. Židovski su pobunjenici zauzeli Jeruzalem, a zatim Judeju i Galileju. Rimu su trebale 2 godine da osvoji sve osim Jeruzalema i još 2 godine da legije bešćutno osvoje i taj grad. Rimske snage spalile su sveti drugi hram Jeruzalema i divljale ulicama s otetim svetim blagom. Masakrirali su svakoga na koga su naišli i palili i kuće i ukućane. Vojnici su zarili mačeve u toliko ljudi da su zakrčili ulice leševima i poplavili grad krvlju. Tijek krvi je bio toliki da je često gasio vatru. Jozef. Do 74. godine nove ere židovska se bitka činila izgubljenom, pa ipak je posljednja skupina pobunjenika odbila predaju držeći jednu utvrdu na vrhu planine, spektakularno utvrđenje 450 metara nad mrtvim morem, Masadu. Ukopani na vrhu planine, 960 odlučnih pobunjenika bilo je iznad cijele legije s 5000 rimskih vojnika. Sablasni se tragovi njihovih tabora vide i danas. Rimska vojska bila je stručnjak za opsadno ratovanje i oslanjala se na katapulte, bacače kamena i buktinja. No prirodna utvrda Masada ipak je bila prestrma da bi opsadno oružje odozdo moglo nanijeti veću štetu. Radom tisuća židovskih robova i rimskih vojnika, Rimljani su počeli graditi divovsku kosinu od kamenja i zemlje prema vrhu planine. Iako će im za izgradnju trebati gotovo godinu dana, legije su znale da je vrijeme na njihovoj strani. Bio je to dramatičan, spor, dobro projektiran pothvat koji je trebao pokazati okolnom stanovništvu da je rimska vojska jednostavno nepobjediva. Četiri godine nakon početka sukoba, kosina je bila dovršena. Rimljani su bombardirali i zapalili tvrđavu. Rimljani su se vratili u tabor s namjerom da napadnu neprijatelja sutradan. Noću su držali budnu stražu kako nitko ne bi krišom pobjegao. No, nije bilo završne bitke. Židovi zeloti su na neki način izbjegli poraz i smrt od rimske ruke. Prije puno vremena odlučili smo da nećemo služiti ni Rimljanima, ni ikome osim samoga Boga. Nikada se nismo dali porobiti, a ne smijemo ni sada. Neka naše žene umru neoskvrnjene, a naša djeca bez iskustva ropstva. Ben Jair. Ždrijebom su među sobom izabrali desetoricu da pobiju sve ostale. Onda su razgolitili vratove pred onima koje su izabrali da izvrše taj tužan zadatak.
Onaj koji je ostao posljednji, pregledao je tijela na podu i snagom vlastite ruke zarinuo mač u svoje tijelo do drška. Tijekom duge noći, više od 900 predanih Židova poginulo je od vlastita mača. Kad su Rimljani zatekli nizove leševa, nisu slavili nad njima kao neprijatelji, nego su odali poštovanje odlučnosti koja se vidjela u tome što ih je toliko mnogo, toliko preziralo smrt, da su bez drhtaja oduzeli život sebi samima. Pobune kao što je Masatska nisu predstavljale ozbiljnu prijetnju rimskoj prevlasti, ali su započele promjenu u ulozi vojske. Raštrkane pobune nastavile su mučiti carstvo, malo pomalo pretvarajući rimsku vojsku velikih osvajanja u okupacijsku vojsku. Trajan je bio zadnji rimski car koji je značajno povećao carstvo. Za njegove vladavine 117. godine nove ere Rimsko carstvo protezalo se na preko 5 milijuna kvadratnih kilometara. Trojan je osvojio današnju Rumunjsku, Armeniju i istočne zemlje, povećavši carstvo do njegove najveće površine. Kratko je vladao područjem koje je na istoku sezalo čak do Perzijskog zaljeva. Legije su sada nadzirale ogromnu granicu, od ruba Sahare do ledenih Karpata. Od tada se Rim usredotočio na učvršćenje carstva. Dani osvajanja su prošli. Car Hadrian je učinio tu politiku službenom. Hadrian je osjetio nelagodu jer je rastegnuo carstvo do krajnjih granica, pa je učinio dvije stvari. Povukao je vojsku s najdaljih položaja, a onda izgradio niz prekrasno projektiranih utvrđenja. Najpoznatiji među tim limesima Hadrianov je zid u Sjevernoj Britaniji, gdje ostaci niza utvrda dugačkoga 117 km još uvijek postoje, nakon gotovo 2000 godina. No zidovi su se pokazali samo djelomično uspješnima u obrani od prijetnje koja će mučiti Rimsko carstvo do samoga kraja. Rimljani imaju jednu riječ za sve narode bez pisanoga jezika. Zovu ih barbarima. Kada zamišljamo barbare, često zamišljamo družinu Konana Barbarina i kolega kako prelaze granicu mašući dvostrukim sjekirama. To nema puno veze s istinom. Do trenutka kad su barbari počeli prelaziti granice, počeli su se romanizirati. Ono što su ti ljudi prvenstveno htjeli jest vlastito mjesto unutar carstva. Nitko točno ne zna zašto su se počeli slijevati prema Južnoj Europi u drugom stoljeću nove ere. Možda zbog klimatskih promjena ili zbog porasta stanovništva. Možda je čar carstva privukao pleme za plemenom u Rim. Malo pomalo, pritisak se povećavao na sve granice. Kad su germanska plemena napala rimske granice 166. godine nove ere, dogodila se sumorna prekretnica. Prvi put od Hanibalove invazije rimsko carstvo se branilo. Tijekom idućega stoljeća, val za valom naroda u Seobi slijedilo je Germane u rimski teritorij. Goti, Franci, Perzijanci, Partijanci, Vizigoti i drugi. Rubovi carstva urušavali su se dok više nije bilo rimskoga carstva u koje se može prodrijeti. Brana nije popustila na jednom, nego na tisuću mjesta. Do 3. stoljeća nove ere, barbari su bili samo jedan od gomilajućih problema carstva. To je bilo doba kad je bilo puno vjerojatnije da cara ubiju nego da umre od starosti, a vladari često ne bi za sobom ostavili jasnoga nasljednika. Opet je odanost pojedinačnih legija postala ključem političke moći. Došao je trenutak kad je odanost vojske postala upitna. Pogotovo u 3. stoljeću nove ere, kad se carstvo, napadnuto barbarima na granicama, suočilo s kugom i stihijskom inflacijom.
Neke postrojbe proglasile su svoje zapovjednike carevima i stupale na Rim u pokušaju preuzimanja vlasti. To je bio recept za anarhiju i katastrofu. Sukobljene legije proglasile su 30 različitih careva u samo 23 godine. Građanski su ratovi često izbijali kako bi se odlučilo tko je stvarni car. Tijekom većine 3. stoljeća, rimske snage su često bile zabavljene međusobnim borbama, umjesto da čuvaju granicu i sigurnost carstva u cjelini. Razdoblje takozvanih vojarničkih careva, razdoblje vojne anarhije, vrlo je zanimljivo razdoblje suvremenim znanstvenicima. Mislim da je to zato što predočava moralni slom vojnoga vodstva u Rimskom carstvu, a stvar je u odanosti. Ako vojska postane važnija od države, na kraju će i vojska i država propasti, a to je zastrašujuća lekcija za sve nas u današnje vrijeme. U međuvremenu je nestao dojmljiv rimski ratni učinak. Čini se da su slavne legije izgubile nadmoć. Mnogi rado kritiziraju rimsku vojsku 3. stoljeća jer je trpjela vojni poraz za porazom. No moramo se sjetiti da se rimska vojska nije bavila napadačkim ratom gotovo 100 godina. Rimska vojska nadzirala granice, nije vodila ratove. Dno je dosegnuto 260. godine nove ere. Car Valerijan je proveo cijelu vladavinu boreći se s Perzijancima na istoku ograničenoga uspjeha. S postrojbama iscrpljenima ratom i bolestima, primoran je učiniti nešto što carevi još nisu činili. Pregovarati. No kad je Valerijan došao na područje današnjega Iraka da dogovori mir, zarobili su ga. Cara Rimskoga carstva prisilili su da klekne pred svojim tamničarima, kako bi mu perzijski kralj Šapur nagazio na vrat. To je bio razoran udarac rimskome ponosu. Šapur je odveo poraženoga Valerijana do svojega dvora i kad je umro, dao ga je oderati. Grimizno obojene kože prepariran je i izložen u glavnome hramu. Za Rimljane je to bio simbol krajnjega vojnoga poniženja od strane druge vojne sile. To nije bio kraj Rima, ne još. Ali bio je početak kraja. Rimske legije više nisu bile nepobjediv vojni stroj koji je nekoć pokorio svijet. Granice carstva više nisu bile neprobojne. Ni za grad Rim se više nije moglo reći da vlada svijetom. Manje od 100 godina nakon što su prvi barbari ušli u carstvo, jedan Rimljanin je shvatio što donosi novo vrijeme. Naša se povijest odjednom pretvara iz carstva zlata u carstvo željeza i hrđe.